je od velikog značaja za razvoj sposobnosti artiljerijskih jedinica Vojske Crne Gore, djelovanje Vojske Crne Gore. Opalio prije. Gospodine ministre, nalazite se na vatrenom položaju Sete za vatrenu podršku Pješadijskog bataljona. Sete izvršila artiljerijsko bojevo gađanje. U stroju prisutno 39 pripadnika. Raportira kapetan Nemanja Drobnjak. Mirno! Na mjestu, vano! Господа, ще еднаш ви посагам добре дойде на армийският полигон Крилове.